Vlada Jadranke Kosor u ženskim menadžerskim sposobnostima vidi mogući gospodarski zalet i odlučila im je podići poticaje za više od 150%. Tvrtke pod ženskom upravom posljednjih godina bilježe rast od gotovo 80%. Nijedna tvrtka sa ženskim čelom nije pala u stečaj čak ni u teško posljednje vrijeme. Imaju i manji pad prihoda nego one vođene muškarcima. Mislim da nam je pad u 2009. godini bio oko 10%. Što ne smatramo velikim padom, obzirom na da je u branši pad između 15 i 20%. A kad branša čak i propada, kao brodogradnja, one izvlače kompaniju iz stečaja i stvaraju dobit. Ukupan prihod, što je bio 2007. 2008. je negdje oko 200 milijuna eura. Izračunala je to i vlada, pa poticaje ženskom poduzetništvu diže s 30 milijuna kuna na 80. Ali ono što novim poduzetnicama možda i više treba su informacije. Znači da bi onaj ko daje poticaj trebao ne samo dati novac, već i dati podršku pri izradi plana feasibility studije. One s dugogodišnjim iskustvima od države i dalje ne očekuju mnogo. Ništa, da nas puste na miru. Jedino što očekujem da ne dođe do povećanja i opterećenja u gospodarstvu sa novim nametima. Spremnost na žestoka odricanja definitivno i na neki način odgovara upravo i karakteru žena. Želim da ova karakteristika koju ste spomenuli, spremnost na odricanje, bude karakteristika i muškaraca, znači i poduzetnika i ministara. U vladi na jednu ženu dolazi 5 muškaraca, na jednu poduzetnicu 2,5 poduzetnika. Ljudi ovdje su još uvijek na toj mentalnoj razini da će radije akceptirati mušku osobu. Ali kažem, nije to samo ovdje. Evo sad smo bili u Španjolskoj zajedno sa poslovnim partnerima sa kojima već dugo radimo i oni uglavnom rade sa mnom. U kontaktima tamo sa nekim farmerima od kojih otkupljujemo stolne masline, oni su predstavljali moga muža kao vlasnika firme, a mene kao njegovu ženu. Iskustvo jedne kolegice moje, koja mi se jednom požalila da je strašno puno radila za jednu stranku. Međutim, gospodin, kad je ona vrlo uspješno riješila to sve i kad je trebalo doći platiti, on joj je odbio platiti i rekao je ne, to je muška cijena. A ženska cijena, ako je suditi po omjeru muških i ženskih plaća, bila bi 20 do 30% niža. Jedino je to sniženje koje ne veseli ni jednu ženu.